jedne države koja nije uspješna, koja ne zna šta bi sa sobom, koja ne zna bili u Europsku uniju, ne bi, jer oni sve rade da ne uđu u Europsku uniju, kao pregovaraju. Opiše situaciju baš onako kakva je. Imaš državu koja je neuspješna, možda naša država uspješna. Imaš gadove koji su na njenom čelu, koji pričaju da će dolaze u Europsku uniju, a rade sve super. Sve rekao čovjek kako jeste. Ovdje je bio genocid. Ovo je bilo prije svega genocid na Židovima. Jer Srbi su pružali otpor, bili su neprijatelji. Zna se kako se postupa s neprijateljima, ne ubija ih se u logoru. Sve rekao čovjek kako jeste.